Regini, hvala. Idemo dalje, idemo ponovno do naše zagrebačke ekipe. Krešo nam je pokraj atletske staze. Snijega još ima, vidimo. Dobro jutro. Dobro jutro, tako je. Nismo bez razloga odabrali ovu sportsku pozadinu. Evo nas na Mladosti, u blizini je i kineziološki fakultet i to je zapravo naš cilj. Tamo će uskoro biti predstavljen jedan zanimljiv priručnik koji se bavi vezama, odnosom dijabetesa i sporta. O čemu je riječ? Ines Jakopanec, inicijatorica ovog projekta. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Evo, ovaj priručnik nastao je kao kruna trogodišnjeg projekta sufinanciranog od Erasmus Plus projekta Europske unije. U projekt je nastao od strane sportskih klubova koji su zahtijevali na neki način edukaciju nakon što sam im ja objasnila i prikazala probleme koje sam dobila od roditelja zbog, nažalost, diskriminacije djece sa dijabetesom jer se nije znalo kako raditi sa dijabetesom. Kako ste provodili projekt? Projekt smo provodili tako što smo okupili mnogobrojne stručnjake, ne samo iz teme medicine endokrinologa, već i iz svijeta nutricionizma, psihologije, farmaceuta, ali i onih stručnjaka pacijenata koji su samim svojim iskustvom nam prikazali tu praksu i odvojili je od same teorije. Cijeli projekt je su okrunile i ilustracije unutar priručnika, tako je nastao i naš Super D heroj koji zapravo predstavlja sve sportaše koji se bave dijabetesom. Znači, okrenuti ste i djeci. Je. Za djecu je napravljena i posebna strip verzija cijelog priručnika kako bi i njima što bolje objasnili temu sporta. Priručnik je moguće preuzeti na našoj web stranici sportsanddiabetes.eu i besplatno ga preuzeti, a i na istoj stranici je moguće naručiti ovu printanu verziju hrvatskog i engleskog jezika, a uskoro će biti moguće i preuzeti i više od 25 jezika. Kakvi su zaključci, ovako za nas laike razumljivi, vašeg projekta? Mnogi ljudi kad se razbole kažu više se ne smijem baviti sportom. Što kaže vaše istraživanje, vaš projekt? Upravo zbog tog straha od bavljenja sportom nakon dijagnoze dijabetesa smo i pokrenuli ovaj priručnik u kojem svako ko pročita može dobiti samouvjerenje i načine na koje on može pristupiti dijabetesu tijekom, za vrijeme ili poslije sporta i na koji način se okrenuti prema tome, upravo da dobi samopouzdanje da se nastavi baviti sportom i tjelesnom aktivnošću, jer znamo da je to ipak sport pola zdravlja, bez obzira bio on profesionalni ili samo rekreativni. Hvala lijepa na razgovor. Hvala vama. Eto, poštovani gledatelji, dragi kolege, toliko s Mladosti. Lijep pozdrav. Krešo, hvala lijepa. Evo, ne možemo ne primijetiti, povremeno je vjetar zapuhao, jel tako? I pratili smo vaš panojić, plakatić. Evo i pojavila se djevojka koja je cijelo vrijeme brinula o tome da to ne odleti. Hvala i njoj. A to smo rekli samo zbog toga da se ne bi stekao dojam da nema vjetra. Vjetra ima.